Turska. To nije zemlja koju odmah povezuješ s tvornicom svjetskih prvaka u motociklizmu. Misliš na Italiju, misliš na Španjolsku, možda na Australiju. No na prometnim ulicama Istanbula, između užurbanosti Bosfora i mirisa, svježe pripremljenog čaja, dječak je naučio lekciju koju nijedna akademija profesionalnog pilotiranja ne bi mogla podučiti. Naučio je preživjeti. Dok su budući MotoGP prvaci vozili svoje prve krugove na aseptičnim stazama sa svojim mini bajkovima, jedan Toprak Razgatlioglu radio je nešto mnogo opasnije. Držao se za struk svog oca, Arifa, dok je ovaj izvodio ilegalne akrobacije na skliskom asfaltu Turske. Ovo nije prolog običnog vozača utrka. Ovo je podrijetlo gladijatora. Govoreći o podrijetlu, odakle misliš da dolazi najagresivniji vozač na planetu? Reci mi jednom riječju, ulica ili škola. Napiši ulica ako misliš da te divlji asfalt čini bržim, ili škola ako misliš da su krugovi sve. I dok se boriš dolje, pritisni gumb za pretplatu. Jer ovo tek počinje i nećeš htjeti propustiti najstroži zavoj ove priče. Arif Razgatlioglu nije bio konvencionalni trener. Bio je čovjek koji je zarađivao za život radeći akrobacije na motoru za ulične izvedbe. Za njega motor nije bio sredstvo prijevoza. Bio je produžetak njegovog tijela. Zamislite scenu. Toprak, s tek 6 godina, na minikrosu, vozeći u krug dok mu otac viče upute na turskom. Koči kasnije, nagni glavu, gledaj kamo želiš ići, ne prema drvetu. No, najvažnija lekcija nije bila tehnička, bila je psihološka. Na ulicama Turske, ako padneš, nema povjerenika s žutim zastavama. Ima automobila, ima rubnika, ima sramote. Arif je svom sinu pokazao da su prljavština, prašina i klizanje prijatelji. S 9 godina Toprak je već radio kontrolirane driftove s kišom u Istanbulu kao jedinom stazom. Dok su njegovi školski prijatelji igrali nogomet, on je vježbao kako podići prednju gumu na pješačkom prijelazu. Izgledalo je kao ludost. I bilo je. Ali ta ludost imala je metod. Ključni trenutak došao je kada ga je otac odveo da pogleda lokalnu utrku. Toprak je vidio vozače kako koče u ravnoj liniji, kao da su roboti. I okrenuvši se prema svom ocu, izgovorio je rečenicu koja će promijeniti njegovu sudbinu. Tata, previše usporavaju. Mogao bih proći pored njih bez kočenja. Arif se nasmiješio. Nije bila arogancija ono što je vidio u očima svog sina. Bio je to čisti instinkt. Ubrzo je Red Bull Rookies Cup otvorio prijave. To je bila vrata u svjetsko prvenstvo. No, postojao je problem. Turska nije imala predstavnike. Europljani su Turke smatrali egzotičnima, dobrima za turizam, ne za osvajanje utrka. Toprak je došao na sastanak s posuđenom kacigom i motorom koji je izgledao kao da je izvučen iz otpadništva. Komisari su podigli obrve. Ostala djeca, bogata, u fabričkim kombinezonima su se smijala, sve dok nije izašao na stazu. U prvom krugu treninga Toprak je prošao pored 7 vozača s vanjske strane u desnom zavoju, s laktom koji je dodirivao asfalt i stražnjim kotačem koji je plesao poput zmije. Tišina u boksu bila je grobna. Netko je upitao, tko je taj ludak? Odgovor je stigao brzo, to je Turčin, sin akrobate. U svojoj prvoj godini u Rookies Cupu, bez resursa, bez tvornice, bez ičega, Toprak je završio među prvih 10. Nije bio matematički čudo na stazama. Bio je grabežljivac, a grabežljivci se ne treniraju u staklenim kavezima. No, sam se suočio s realnošću. Europski padok je plemički dvor. Da bi zasjao potrebni su ti sponzori, menadžeri, kontakti. Toprak je imao samo oca s ekonomskim problemima i motor koji se kvario svaka 2 vikenda. Došao je trenutak kada je Arif morao prodati svoj vlastiti motocikl za akrobacije kako bi platio upisnine Topraka na europsko prvenstvo. Te zime Arif je hodao pod kišom da bi otišao na posao. Toprak to nije saznao sve do godina kasnije. Ovdje bi mnogi pokleknuli. Ekonomski pritisak je tiha demon svakog sportaša. No, obitelj Razgatlioglu imala je prednost koja se ne pojavljuje ni u jednom bilansu. Nepokolebljivu vjeru. Toprakova majka, Sevgi, šivala je zakrpe na njegovom trkačkom kombinezonu ručno, jer nisu mogli priuštiti novi.
I Toprak, svaki put kad se popeo na motor, nosio je u svom srcu žrtvu svoje obitelji. To se ne uči na bilo kojem stazu. To se usvaja kod kuće. Godine 2015. debitirao je na svjetskom prvenstvu u Moto2. Da, ništa manje od predvorja MotoGP-a. Ali pakao ga je čekao. Moto2 je homogenizirana kategorija, gdje svi imaju isti motor Triumph i gdje sirovi talent nije dovoljan. Potrebna je finost. Toprak je došao kao bik u staklarsku radnju. Prebrzo je ubrzavao, prekasno kočio i pao je više puta nego što je prešao cilj. Njegovi rezultati: 2 točke tijekom cijele sezone, 0. Bio je to ogroman udarac. Mnogi vozači, nakon tog neuspjeha, vraćaju se kući, otvaraju posao i pričaju o mladalačkim bitkama. Ali Toprak ne, jer u njegovom DNK-u postoji gen koji ne razumije poraze, gen turskog ponosa. Nazvao je svog oca i rekao mu: ovo nije za mene, Moto2 je previše blaga, trebam motor koji riče, trebam Superbikes. Arif, s druge strane telefona, ponovno se nasmiješio. Znao je da je njegov sin pronašao svoje pravo stanište. Superbikes su zvijeri od 200 konjskih snaga, bez intruzivnog sustava kontrole proklizavanja, s čeličnim kočnicama koje grizu poput vukova. To su muške motocikle. A Toprak, s 19 godina, već je bio muškarac oblikovan padovima na ulici i ožiljcima. Da bismo razumjeli razmjere ove promjene, potrebno je razumjeti filozofsku razliku između MotoGP-a i Superbikesa. MotoGP je laserska kirurgija, Superbikes je hrvanje. U MotoGP-u vozači crtaju savršene zavoje uz pomoć aerodinamike i elektronike. U Superbikovima motori se uvijaju, proklizavaju i viču. Stražnji kotači plešu, kočnice dimnjaju, a preticanja su tijelo uz tijelo. Toprak nije rođen za skalpel, rođen je za mačetu. Godine 2018. prešao je u svjetsko prvenstvo Superbikesa s timom Kawasaki Puchetti. Privatni motor, bez službene podrške, s budžetom koji nije bio dovoljan ni za promjenu guma nakon svake sesije. Novinari su govorili: on je još jedan vozač, egzotičan, prodaje majice u Turskoj i to je to. Sve dok nije stigla utrka u Portimao. Pod žestokim vrućinama Toprak je krenuo s 8. pozicije. Nakon 3 zavoja već je bio 4. Na pola kruga 2. A na cilju prešao je vođu s unutarnje strane zavoja 1 s manevrom koji je natjerao sve suce da ustanu sa svojih stolica. Nije kočio. Doslovno, nije koristio kočnicu. Oslonio se na motor, povjerovao u prijanjanje stražnje gume i skočio u prazno. Pobjedio je. Njegova prva pobjeda na svjetskom prvenstvu. Puchetti tim je plakao. Toprak je na postolju pokazao prema nebu. Cijeli Istanbul je stao kako bi vidio svog izgubljenog sina. Ta pobjeda nije bila slučajnost. Bila je to potvrda nečega što će inženjeri trebati godine da shvate. Toprak ima gotovo nadnaravni talent za osjećaj granice stražnje gume. Dok drugi vozači ovise o telemetriji kako bi znali kada će se guma otpustiti, Toprak to osjeća u stražnjem dijelu. Doslovno. On je sam rekao u intervjuima: ne gledam ekran, osjećam gumu. Kada počne tresti na određeni način, znam da mogu pritisnuti 5% više. To se ne uči. To je dar. To je ulica. Znaš što mi se sviđa u ovoj slici? Da ovdje nema tajni. Samo čisti talent. A kad već govorimo o talentu, reci mi, što misliš da je važnije za pobjedu u SBK? Jaja ili glava? Oslobodi to u komentarima jednom riječju: jaja ili glava. A ako se još nisi pretplatio, na što čekaš? Ovo je kao gledati kako raste tigar. Pretplati se sada i ne propusti kada ovaj tigar pojede one iz MotoGP-a. Za 2020. godinu tržište transfera je bilo usmjereno na njega. Yamaha, očajna da svrgne Jonathana Rea, Kaisera Kawasakija, odlučila je uložiti u Turčina. Potpisali su ga za službeni tim Pata Yamaha. Bilo je to kao dovesti Vuka Stepnog na natjecanje galgova. Svi su znali da je brz, ali nitko nije mogao zamisliti da je također strateg. Jer ovdje dolazi ono što nitko ne govori o Topraku. Nije on iracionalni ludak. On je metodični ludak. Svaki vikend radi kao šahist. Istražuje slabosti Ree tijekom 20 krugova, grize mu petu, troši mu stražnju gumu, a kada Rea napravi grešku od pola milimetra, Toprak se ubacuje poput vrućeg noža. To je progon i rušenje. To je rovovski rat asfalta. I ne zaboravimo njegovog timskog direktora, Paula Denninga. Denning je stari lisac motociklizma, koji je vidio prolaziti prvake poput Bena Spiesa.
No kada je došao Toprak, Denning je rekao rečenicu koja je postala mitska. Nikada nisam vidio nikoga tko vozi s stražnjicom tako povezano s mozgom. Toprak ne vozi motor, on ga pleše. Ta drevna povezanost između tijela i stroja ono je što odvaja dobre od odabranih. Sezona 2021. bila je godina istine. Jonathan Rea imao je 6 uzastopnih naslova. Dinastija koja se činila vječnom. No Toprak je imao tajnu prednost. Njegov stil vožnje stop and go. Dok su svi crtali okrugle i glatke linije, Toprak je kasno kočio, oslanjao motor s stražnjicom koja se klizila i izlazio iz zavoja prije svih. Inženjeri Yamahine su bili zaprepašteni njegovim podacima. To nije moguće, govorili su. Koristi gumu s pogrešne strane, a Toprak se smijao. Ja ne čitam priručnike, ja čitam asfalt. Posljednja bitka u Mandaliki bila je za film. Mokra staza, zatim suha, zatim opet mokra. Toprak je vodio, Rea ga je vrebala. 3 kruga prije kraja, Rea je pokušao očajnički napad u desnoj krivini 10. Toprak, umjesto da zatvori vrata, učinio je nešto što bi učinio samo bivši ulični akrobat. Otvorio je put, pustio Reu, a zatim ga ponovno pretekao u sljedećem kočenju s promjenom smjera koja je izgledala kao epileptični napad. Komentatori su poludjeli, Toprak je učinio jedno protiv svih, Rea je u šoku. Kada je prešao ciljnu liniju, Toprak nije vikao. Sišao je s motora, kleknuo i poljubio asfalt Indonezije. Bio je svjetski prvak u Superbikesu, prvi Turčin u povijesti. Skinuo je kralja s prijestolja. I učinio je to na divlji način, na ulični način, na Toprakov način. Taj poljubac asfaltu nije bio kazališni gest, bio je to poruka. Poruka svim djecom u Turskoj koja su, poput njega, odrasla s malo resursa i puno želje. Ako sam ja mogao, možeš i ti. Govorio im je bez riječi. Turski tisak ga je nazvao mlijekar iz Istambula, u čast njegovom prethodnom nadimku. Ali stvarnost je da Toprak više nije bio mlijekar. Bio je kralj. No, prvak se ne uspavljuje na lovorikama. Sljedeće godine bile su godine konsolidacije. Iako je izgubio titulu protiv Rea, a zatim protiv Bautiste, drugog vanzemaljca iz Ducatija, Toprak je pokazao nešto važnije, da svake godine postaje bolji. Prestao je biti divlji talent i postao proračunati gladijator. Naučio je upravljati gumama, naučio je ne spaliti gumu u prvih 5 krugova. Naučio je utišati one koji su govorili da samo zna napadati. Također je znao braniti se i zna pobijediti. Postoji anegdota koja definira ovu evoluciju. U 2022. nakon izgubljene utrke zbog agresivne odluke o gumama, Toprak se zatvorio u motorhome s svojim inženjerima. Nije izašao 3 sata. Kada je otvorio vrata, ispred sebe je imao kartu staze puna ručno pisanih bilješki, s kočenjima označenim crvenom bojom i ubrzanjima u zelenoj. On je sam redizajnirao svoju strategiju. Japanski inženjer je rekao, nikada nisam vidio pilota da to radi bez računala. Toprak je odgovorio, računalo je ovdje, i pokazao si na slijepoočnicu. Danas se još uvijek bori u Superbikes, ali svi, apsolutno svi u pedoku, znaju da Toprak ima neizmiren račun. Trn u oku od 2015. Kategorija koja ga je ponizila, MotoGP. I ovdje dolazimo do trenutka na koji svaki obožavatelj motociklizma čeka. Ide li Toprak Razgatloolu u MotoGP? Kratak odgovor, da. Ali dugi odgovor je mnogo zanimljiviji, jer ne govorimo o bilo kojem rukjeju. Nije to dečko od 20 godina koji dolazi iz Moto2. To je 27-godišnji prvak Superbikes s hladnom krvlju ubice i agresivnošću pitbula. Godinama se govorilo da Toprak plaši MotoGP timove, ne zbog svog talenta, već zbog svoje veličine. Ima 1,80 i teži skoro 80 kg. U MotoGP-u, gdje svaki gram računa, to je teret. Osim toga, njegov agresivan stil plaši inženjere. Slomit će motor, uništit će gume. No, svijet se mijenja. S dolaskom težih motocikala, s više elektronike i s potrebom za likovima u spektaklu, Toprak je privlačniji nego ikad. Osim toga, postoji faktor koji nitko ne spominje – zrelost. Toprak iz 2018. nije bio spreman za MotoGP. Pao bi u svakoj zavoju. No, Toprak danas je cjelovit vozač, zna kada napasti i kada se povući.
Zna da se utrka MotoGP ne osvajaju u prvom krugu, već u posljednjem. I prije svega zna da njegov kamikaze stil treba malo prilagodbe. Već je pokazao u Superbikes da može biti strpljiv. Zašto ne bi to pokazao u MotoGP? Glasine su uporne. BMW ga želi podići u MotoGP. Njemačka marka ulaže milijune u svoj program prototipova i žele Topraka kao svoju zastavu, ne kao običnog vozača, već kao globalnog ambasadora. Turska je tržište u razvoju s 85 milijuna ljudi. Imati turskog prvaka na startnoj liniji MotoGP je odličan posao. No za Topraka novac je sekundaran. On želi nešto dokazati. Želi dokazati da dječak s ulica Istanbula, koji je naučio voziti izbjegavajući taksije i radeći ilegalne wheelie, može sjediti na istoj startnoj liniji kao Marc Marquez, Pecco Bagnaia i Jorge Martin. Želi dokazati da pravi put nije jedini put. Možeš doći do neba bez prolaska kroz akademiju. Zamislite prvu utrku Topraka u MotoGP-u. Start s 8. reda, jer nikada nije isprobao Michelinove karbonske gume. U prvom zavoju, dok se ostali boje, on ubacuje motor tamo gdje se nitko ne usudi. Bagnaia se okreće i misli, tko je ovaj ludak? To je Turčin, sin akrobata, onaj koji ne zna kočiti, onaj koji samo zna napadati. Hoće li pobijediti u utrkama? Vjerojatno. Hoće li osvojiti naslove? Preuranjeno je. Ali ono što je sigurno je da cirkus MotoGP-a treba takvu osobu. Nekoga tko ne gleda telemetriju, nekoga tko vozi s guzicom i instinktom, nekoga tko nas podsjeća da, na kraju, motociklizam nije samo inženjering. To je strast, to je rizik, to je život. I ne govorimo samo o natjecanju, govorimo o spektaklu. Staze su pune savršenih vozača koji voze identične krugove jedan za drugim, poput robota. Toprak je antiteza, svaki njegov krug je drugačiji. Ponekad prekasno koči, ponekad ulazi previše jako, ponekad napravi nemoguće pretjecanje. Neprijatelj je nepredvidiv, a nepredvidivost u sportu koji postaje sve predvidljiviji je čisto zlato. Organizatori MotoGP-a to znaju, sponzori to znaju i publika, posebno publika, to zna. Postoji zanimljiva činjenica koju malo tko zna. U 2023. godini, tijekom privatnih testova s MotoGP-om Yamahom na stazi Jerez, Toprak je vozio u konkurentnim vremenima samo 0,8 iza službenih vozača, s 0 iskustva u kategoriji, s gumama koje nikada nije koristio i s motociklom koji nikada nije dotaknuo. Kada su inženjeri vidjeli podatke, nisu mogli vjerovati. Njegova vremena po sektoru bila su neujednačena. Gubio je puno na kočenju, ali gubio je u brzim zavojima zbog nedostatka iskustva. Kada nauči letjeti u brzim zavojima, pazite, Toprak Razgat Loolu i dalje je na vrhu Superbika, s jednim okom na MotoGP. No, njegova priča već je legenda. Jer nije samo priča o pilotu, to je priča o ocu koji je naučio svog sina da se ne boji. O cijeloj naciji, turskoj, koja je u njemu pronašla heroja većeg od bilo kojeg nogometaša. O stilu letenja koji inženjeri nazivaju neefikasnim, ali koji publika naziva brutalnim. I na kraju, publika uvijek ima pravo. Postoji jedna posljednja lekcija koju nam Toprak ostavlja, možda najvažnija. U svijetu opsjednutom podacima, simulacijama i savršenstvom, on nas podsjeća da je ljudski faktor i dalje nezamjenjiv. Da pilot s dušom može više od računala na kotačima. Da je ulica sa svim svojim kaosom i opasnostima i dalje najbolja škola života. I da dijete koje se držalo za struk svog oca u Istanbulu može doseći najviše visine, ne zato što je imalo najbolju opremu, već zato što je imalo najboljeg učitelja, potrebu. Toprak još nije napisao posljednje poglavlje. Možda će završiti u MotoGP-u, možda će se povući kao neosporni kralj Superbikesa ili će možda iznenaditi sve i otići voziti automobile. No, ono što je sigurno je da će za 50 godina, kada se djeca budu pitala što je to značilo voziti bez elektroničkih pomagala, bez aerodinamičkih krila, samo s hrabrošću i talentom, prikazati video Topraka Razgat Loolua kako pretječe u desnom zavoju 11 na Portimao s stražnjim kotačem koji pleše poput turskog derviša. Jer on nije samo vozač. On je živi podsjetnik da ulice mogu biti više škola nego bilo koja staza. Da nevolja oblikuje jače prvake od bilo koje akademije. I da, ponekad, najneočekivaniji junaci dolaze iz najnesuspektnijih mjesta. A sada, nakon ove vožnje na toboganu, samo želim da mi odgovoriš na jednu iskrenu stvar. Ako Toprak dođe u MotoGP, hoće li pobijediti u utrci u svojoj prvoj godini?
Odgovori dia ili ne u komentarima, bez izgovora. Jedan da ili jedan ne. I ako si stigao do ovdje, znači da si jedan od nas. Zato to učini službenim. Pretplati se, aktiviraj zvonce i pripremi se, jer kada Toprak sjedne na tu MotoGP, ja ću ti to prvo reći ovdje. Hvala ti što si putovao sa mnom od ulica Turske do neba asfalta. Ovo je samo prvi zavoj.